Ovo iza mene je dvorac, a iza njega stoji jedna zanimljiva priča. A ta zanimljiva priča kreće prijelazom 19. u 20. stoljeće, dolaskom Pauline Udano Herman u Osijek. Dakle, ta plemenitašica udala se u Osijek i živjela je u centru grada i pošto su bili imućni, organizirali su razne proslave, znate već kako bogatuni imaju svoje zabave. No susjedi su se počeli buniti i Paulina je tamo negdje 1920. odlučila da napravi jedan dvorac. Gradnja dvorca počela je krajem 1922. godine i dvorac je završen 1924. godine. Tako da će na godinu dvorac napuniti 100 godina. A što je još zanimljivo uz gospođu Paulinu? Pomagala je sirotinji, a imala je i dozu ekscentričnosti, naime voljela je životinje. Kažu da je voljela golubove, voljela je i pse, ali ponajviše je voljela mačke. Naime, ona je u to vrijeme počela udomljavati mačke, danas to možda i nije nešto neobično, ali u to vrijeme ljudi su onako sa čudom gledali što ta bogatašica izvodi u stvari i eto, kroz vrijeme ona je u dvorcu nakupila mnoštvo mačaka i Osječani su joj u stvari dali nadimak Mačka mama. Ta je priča u stvari ušla u osječku legendu i eto danas imamo dio grada koji se naziva Mačka mama, naime to je u industrijskoj četvrti ako niste znali. Dakle, dvorac se danas naziva dvorac Mačka mama, a ove godine po prvi puta je organiziran advent na Mačka mami, jedan lijepo organizirani advent na kojem su sudjelovala sva djeca iz lokalnih osnovnih škola, bili su tu i stanari doma za starije i kažu moćne osobe. Naravno što bi bio advent bez fritula i popratnih aktivnosti, dakle ovdje se moglo kupiti sve i svašta, zanimljive lijepe rukotvorine, osnovnoškolaca, ali i onih drugih. Nadam se da će ovaj događaj postati onako tradicionalan, trajniji događaj, jer kažem, na godinu se puni 100 godina od gradnje dvorca, tako da eto ima se i razloga za proslaviti. A Advent je, kao što ste već mogli vidjeti na ovom mom YouTube kanalu, Advent je u Tvrđi i evo ovih dana je došlo još lampica, dakle Tvrđa baš onak šljašti u tim lampicama, no imam jednu sugestiju recimo za nagodinu da se povežu ovi osječki IT stručnjaci i da naprave neki onako lagani light show, onako svjetleći show uz neku pripadajuću glazbu, recimo neku osječku glazbu, da te lampice počnu onako treperiti u nekom ritmu, jer ovako je onako, znate, puno lampica, ali nije to baš nešto onako pre lijepo, presvečano. Ovako ja mislim da bi moglo biti onako uz male izdatke, naime trebati jedan ili dva dobra IT stručnjaka da naprave neki blagi kod i da lampice zasvijetle u nekom lijepom, zanimljivom ritmu. I eto, to je otprilike to u ovom videu. Naravno vidimo se već u sljedećem videu za koji dan,
kada ću donijeti onako i božićne čestitke. Vidimo se dakle u sljedećem videu.